Zubni implantat je trajni nadomjestak za zub. Ugrađuje se u čeljust i služi kao osnova za montiranje zubne krunice. Svako kome nedostaje jedan, dva ili više zuba. Ugradnja implantata ne boli. Znači, radi se uz lokalnu anesteziju, a postoperativno se prepisuju analgetici, tako da zaista ne. Ugradnja implantata traje 10-ak minuta. Oporavak nakon ugradnje implantata je od 0 do 3 dana. Pacijent nema potrebe za uzimanjem bilo kakvih slobodnih dana ili bolovanja, nego najnormalnije nastavi sa svakodnevnim aktivnostima. U teoriji trajnost implantata je za uvijek. Međutim, za uvijek kao materijala. Budući da je ugrađen u čeljust, tu je i biološka komponenta koja determinira zapravo stvarno trajanje tog implantata. Znači, ovisi o higijeni, ovisi o navikama čovjeka i koliko puta godišnje dođe kod zubara. Gornja granica za ugradnju implantata ne postoji, dok je donja granica 23 godine. Prvenstveno trebaju slušati upute stomatologa, a poslije toga higijena kao takva, ja uvijek kažem, treba biti 10 puta bolja nego što je bilo do tada. Apsolutno, kao i sve u životu što radimo, da postoji rizik od odbacivanja implantata. Međutim, implantat, kako zubni implantat, tako i svi drugi implantati koji se ugrađuju u tijelo, je sveden na minimum. Znači, to je u postocima zaista minimum minimuma. Međutim, naravno da rizik postoji. Ali uz razgovor u ordinaciji i uz pridržavanje uputa koje mi pacijentima dajemo, taj postotak se još smanjuje od tog minimalnog rizika. Ugradnja implantata je siguran postupak. Danas, nakon 40 godina od kad su se implantati počeli ugrađivati, taj postupak je sve sigurniji i sigurniji.